Studija izvodljivosti s ciljem priključenja na sistem vodosnabdijevanja naselja u sjevernom dijelu općine Tuzla je završena. Riječ je o projektu koji općina realizuje zahvaljujući Europskoj komisiji, te je u toku izrada projektne dokumentacije. Po izradi projektne dokumentacije nastojat ćemo kandidovati prema višim organima vlasti, znači Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, i da jedan po jedno naselje priključujemo i eto obezbedimo gradsku vodu. U ovom trenutku imamo i razlog više. Taj razlog, dodaje Kurević, ogleda se u tome da su tokom prirodne nesreće uništeni brojni bunari koje su građani koristili kako bi se snabdjeli vodom. Na ovaj način konačno bi bili riješeni dugogodišnji problemi mnogih građana, među kojima su i mještani Grabovice, koji već dugo apeluju na vlast da konačno riješi njihove muke. Postoje lokalni vodovodi koji su uglavnom neuslovni, ljeti nedovoljni. Dovozi se s cisternama u toku ljeta. O snabdijevanju vodom zimi u ovom naselju je suvišno i govoriti. Podsjetimo se historije. Prvi vodovod u Tuzli izgrađen je 1910. godine. Prije gradnje prvog gradskog vodovoda građani Tuzle koristili su vodu iz izvora, bunara i gradskih česmi. U pojedinim naseljima situacija se do danas nije promijenila. Jedno od njih su i Slavinovići, gdje su se u posljednje vrijeme počele poduzimati određene mjere. Tako je, prema riječima Kurevića, u završnoj fazi izgradnja vodovodne mreže u naselju Križani. Za Hukiće i Galešiće su završene sve procedure, te se očekuju sredstva od vlade Tuzlanskog kantona kako bi se krenulo sa realizacijom. Općina Tuzla svake godine nastoji neko naselje da realizira i da dođemo do konačnog cilja koji smo sebi dali, a to je da sa gradskom vodom bude pokriven cijeli prostor općine Tuzla. Voda iz vodovodnih cijevi i slavina u Tuzli je prvi put potekla prije više od 100 godina. Iako je već 21. vijek, sve te godine pojedinim mještanima do danas nisu donijele promjene. Ono što je sigurno je da vlasti poduzimaju mjere s ciljem rješavanja problema, a još uvijek je neizvjesno kada će i ovi građani u svojim domovima na česmama imati vodu.